Ovaj iskonstruirani postupak, takozvani HPB bankomat, pokrenut je te se isti vodi na temelju brojnih teških oblika zlouporaba i nezakonitosti počinjenih od strane DORH-a i USKOK-a te njihovih odgovornih službenih osoba. Između ostalih, zamjenica ravnatelja USKOK-a gospođa Sani Ljubičić u razdoblju od 2009. do 2015. godine, te zamjenika ravnatelja USKOK-a gospodina Saše Manojlovića u razdoblju od 2015. do 2023. godine, a koje zlouporabe i nezakonitosti su počinjene od strane DORH-a i USKOK-a te njihovi odgovorni službeni osoba tijekom svih faza postupka tzv. HPB bankoma i u fazi predistražnih radnji i u fazi istrage i pred istražnim sucem Županijskog suda u Zagrebu i pred optužnim vijećem Županijskog suda u Zagrebu i pred raspravnim vijećem Županijskog suda u Zagrebu. O brojnim zlouporabama i nezakonitostima DORH-a i USKOK-a te njihove odgovorne službene osoba, gospođe Sani Ljubić, gospodina Saše Manojlović, vještaka USKOK-a Vladimira Krkleca i Blaževića, postoje cjelovita materijalna dokazna dokumentacija o spisu, te između ostale i video zapisi sa održanih rasprava u predmetu tzv. HPB bankomat koji su javno objavljeni, a na kojim video zapisima su evidentirane i neke od teških oblika zlouporaba i nezakonitosti počinjene od strane istih. Iz provedenog dokaznog postupka i cjelovite materijalne dokazne dokumentacije u spisu proizlazi da osmooptuženi Slaven Čolak nikada nije niti bio korisnik kredita u Hrvatskoj poštanskoj banci, upravo identično kao što niti društva u vlasništvu Slavena Čolaka nikad nisu bili korisnici kredita u HPB-u. Također, iz kreditnih plasmana Hrvatske poštanske banke nikada niti jedna kuna nije doznačena na račun osmooptuženog Slavena Čolaka, a isto tako, nikada niti jedna kuna iz kreditnih plasmana HPB-a nije doznačena u korist društava u vlasništvu Slavena Čolaka. Kao što to proizlazi iz dokazne dokumentacije spisa i provedenog dokaznog postupka, osmooptuženi Slaven Čolak nikada nije niti razgovarao sa prvo do treće optuženima o bilo kakvoj realizaciji kreditnih plasmana u Hrvatskoj poštanskoj banci, a koji su, kao što to proizlazi iz dokazne dokumentacije, svi redom bez iznimke odobreni sukladno zakonu i propisanim procedurama. I to na način da se ovlaštene osobe obratile nadležnim sektorima HPB-a, sektor za pravne osobe, sektor za fizičke osobe, te na zahtjev HPB-a dostavili svu traženu dokumentaciju. A slijedom čega su prošli i sve ostale nadležne sektore pri realizaciji kredit plasmana, sektor rizika, kreditni sektor, sektor pravnih poslova i tako dalje. Slijedom čega su i zaključeni ugovori o kreditu. Optužnicom USKOK-a iz 2010. godine, od 8.7.2010. prvo do treće optuženima je stavljeno na teret da su se 2004. godine temeljem ugovora u radu navodno udružili u grupu radi počinjenja kaznenog djela. A kao jedini dokaz USKOK je priložio sudu ugovore u radu sklopljene između prvo do treće optuženih sa Hrvatskom poštanskom bankom, što zapravo predstavlja jedini mogući zakonski okvir da bi bilo ko mogao obnašati dužnost direktora ili člana uprave u bilo kojoj banci, pa tako i u Hrvatskoj poštanskoj banci. S druge pak strane, 4. do 11. optuženima je stavljeno na teret da bi tu navodno organiziranu grupu 2004. dvije godine kasnije 2006. i 2007. godine poticali na zlouporabu položaja i ovlasti, a koji činjenični opis uopće ne postoji u optužnici USKOK-a. Optužno vijeće Županijskog suda u Zagrebu takvu je optužnicu vratilo USKOK-u kao nerazumljivo, a USKOK je 24. studenog 2011. godine dostavio novu potpuno identičnu optužnicu, opet da se prvo do treće udružili ugovorima o radu 2004. godine, a 4. do 11. optuženi da su poticali dvije godine kasnije tu već navodno organiziranu grupu na počinjenje kaznenog djela. I opet bez činjeničnog opisa kaznenog djela poticanja. Temeljem žalbe USKOK-e optužno vijeće Županijskog suda u Zagrebu odbacilo je takvu optužnicu u odnosu na prvo do treće optužene za navodno djelo udruživanja. Od 4. do 11. optužima uopće nije niti odlučivan. Temeljem žalbe USKOK-a
Vrhovni sud Republike Hrvatske donio je skandalozno rješenje sa još skandaloznim obrazloženjem kojim se uvažava žalba USKOK-a i gdje se navodi, citirano, da unatoč nepostojanja materijalnih dokaza organizirana grupa djeluje pod velom tajnosti, pa se iz tog razloga dokaze imaju izvesti na glavnoj raspravi jer možda neko nekoga ode. I tako su takvim nezakonitim rješenjem Vrhovnog suda Republike Hrvatske 4. do 11. optuženi klijenti Hrvatske poštanske banke, pa tako i ja koji niti nisam klijent Hrvatske poštanske banke, stavljeni u poziciju da sada već više 10-12 godina smo tijekom 150-200 rasprava održani morali slušati o adekvatnosti kapitala, o procedurama banke pri odobravanju kreditnih plasmana, što uopće nije u nadležnosti niti poznavanja klijenata itd. Kao USKOK je dostavio izmijenjenu optužnicu USKOK-a od 20. ožujka 2023. godine, u kojoj opet nema činjeničnog opisa kaznenog djela poticanja na zlouporabu položaja i ovlasti koja se tom optužnicom stavlja meni na teret. Ja sam ovdje pred sudskim vijećem, predsjednikom vijeća, pozvao gospodina Sašu Manojlovića da pred sudom i sudskim vijećem, konačno nakon 14 godina postupka, 40.050 stranica dokumentacije koje je USKOK priložio, a sud prihvatio, nakon 90 ispitanih svjedoka pred ovim sudom, da konačno kaže dan, mjesto, vrijeme, način radnja i izvršenja kaznenog, navodnog počinjenja kaznenog djela poticanja. Gospodin Saša Manojlović nije to učinio. Gospodin Saša to Manojlović nije učinio niti u završnoj riječi, niti u svojoj završnoj riječi, nije ovaj počinio, već je zatražio da se vremenski ograniči trajanje završnog govora, što više dovoljno dokazuje da gospodin Saša Manojlović nema uopće šta reći. Meni bi osobno trebalo nekoliko sati da samo nabrojim teške oblike zlouporabe nezakonitosti koje se desile ovdje, pred ovim sudom u Zagrebu, pred istražnim sudcem, pred raspravnim vijećem, pred optužnim vijećem Županijskog suda u Zagrebu, a on u ovom postupku koji sadrži više od 50.000 stranica, 14 godina se vodi, on traži ograničenje trajanja završnog govora u tom postupku. Kao što to proizlazi iz dokazne dokumentacije u spisu, svi kreditni plasmani u HPB-u su realizirani sukladno zakonu i propisanim procedurama. Nikada niti jedna kuna nije doznačena na računu osmooptuženog Slavena Čolaka, niti u društva u vlasništvu Slavena Čolaka. Kreditni plasmani Borisa Šimunića, svi su realizirani sukladno zakonu i propisanim procedurama i to način da se ovlaštena osoba, to je Boris Šimunić, obratio nadležnom sektoru HPB-a za fizičke osobe, gospodin Mato Filipović, slijedom čega je dostavljena HPB-u sva tražena dokumentacija. I svi kreditni plasmani Borisa Šimunića prošli su sve nadležne sektore koji su u cijelosti dali svi pozitivna mišljenja za realizaciju kreditnih plasmana Borisa Šimunića. I sektor rizika, i kreditni sektor, i sektor pravnih poslova itd. Krediti plasman u iznosu su od 33,6 miliona kuna. Hrvatska poštanska banka je doznačila direktno sa računa Hrvatske poštanske banke na račun Trgovačkog suda u Zagrebu za kupnju dijela nekretnine Šmitken iz ZK Uloška 4268 KV Samobor, na kojoj nekretnini je kontinuirano od lipnja 2006. pa sve do danas, dakle sada već više od 16 godina, u prvom založnom redu uknjižena Hrvatska poštanska banka, koja je nekretnina procjenjena od strane ovlaštenog sudskog vještaka, kojeg je imenovao upravo ovaj Županijski sud u Zagrebu, u iznosu od 12 miliona eura. Gospodin Boris Šimunić je za kupnju dijela nekretnine Šmitken dao i vlastito učešće, dao i dodatni hipotekarni kolateral procijenjene vrijednosti 4 miliona i 800 tisuća eura, što iznosi sveukupno više od 17 miliona eura hipotekarnog kolaterala za kreditni plasman od 3,6 miliona kuna, odnosno cirka 4,3 miliona eura. Niti Boris Šimunić, niti Slaven Čolak kreditna sredstva iz tog plasmana nisu niti vidjeli, već su direktno doznačeni to. Slijedom čega niti teoretski nije moguće da bi se time okoristili osmooptuženi Slaven Čolak i Boris Šimunić. Po tom kreditnom plasmanu
broj 530172458 u iznosu 33,6 miliona kuna u razdoblju od 2006. do 2009. samo po tom plasmanu je uplaćeno više od 15 miliona kuna po osnovi kamata, naknada i drugih troškova prema banci. HFP je lažno prijavljivao da je društvo Fantazija Projekt d.o.o. uopće nije vlasnik nekretnina Šmitken i Zeka uloška 4268 kao Somobor na kojoj je uknjižen HPB kao založni vjerovnik u prvom redu. Već da je vlasnik HFP-a, a nakon čega je uslijedilo istraga i kriminalističko istraživanje državnog odvjetništva koje je po toj lažnoj prijavi više od 8 godina provodilo istrago i kriminalističko istraživanje da bi tek 2018. i činjenično pravnom analizom Županijskog državnog odvjetništva u Osijeku bilo utvrđeno da je društvo Fantazija Projekt vlasnik svih nekretnina 100% na nekretnini ZK uloška 4268 kao Samobor koja se nalazi pod teretom HPB-a u prvom redu založnog prava. E takvo postupanje predstavlja narušavanje pravne sigurnosti, narušavanje prava vlasništva zajamčeno Ustavom RH, Europskom konvencijom, narušavanje pravnog i demokratskog sustava Republike Hrvatske te i ugrozu nacionalne sigurnosti. Upravo identično kao i lažno uvjeravanje neistinitog sadržaja gospođe Sane Ljubičić, što sam prethodno naveo, koja je donijela rješenje o određivanju istražnog pritvora u kojem je lažno navodila da su društvo Fantazija Projekt vodeni park, zabavni park, hoteli i sport kreditirani u milijonskim iznosima, a sve to da bi se provela istraga i kriminalističko istraživanje nad Slavenom Čolakom i društvima Fantazija Projekt d.o.o. i svim i njihovim odgovornim osobama koja je potrajala sve do 2018. godine kada je donijeta državno-odvjetnička odluka. Predmetom tih kaznenih prijava je bio i kreditni plasman od 33,6 miliona kuna. HPB, HFP i njegov predsjednik HFP-a Vedran Duvnjak, koji istovremeno obnašao i dužnost zamjenika predsjednika nadzornog odbora Hrvatske poštanske banke d.d. koja se nalazila tada u 99% vlasništvu HFP-a, je lažno prijavio da je Slaven Čolak kao predsjednik uprave društva Fantazija Projekt donio odluku o preuzimanju kreditnih obveza Borisa Šimića po ugovoru o kreditu broj 530172458 u iznosu 33,6 miliona kuna, pa da je time oštećena Hrvatski fond za privatizaciju i to. Nakon čega je državno odvjetništvo više od 8 godina istraživalo tu lažnu prijavu, te u konačnici činjenično pravnom analizom 21. lipnja 2017. godine i državno odvjetničkom odlukom od 30. svibnja 2018. odbacilo tu lažnu prijavu i utvrdilo da nikada Hrvatski fond za privatizaciju nije niti mogao nanijeti šteta i da nije nastala šteta niti Hrvatskoj poštanskoj banci koja je uredno uknjižena od prvog dana po ugovoru o kreditu broj 530172458 u iznosu 33,6 miliona kuna na prvom redu založnog prava. Prema tome, to je potrajalo više od 8 godina i kada s jedne strane Hrvatski fond za privatizaciju i njegova čelna osoba koja je istovremeno i u nadzornom odboru HPB-a, zamjenik predsjednika nadzornog odbora HPB-a, banke koja se nalazi u vlasništvu HFP-a, lažno prijavljuje da društvo Fantazija Projekt nije vlasnik nekretnina, a uprava pod vodstvom Čede Maletića pokreće ovrhu na nekretnini, to je isto i Šmitken ZK uložak 4268 kao Samobor. To predstavlja i osam, a potom državno odvjetništvo 8,5 godina istražuje sve to da bi tek nakon 8,5 godina odbacilo te lažne prijave. To se zove narušavanje pravne sigurnosti, narušavanje pravnog i demokratskog sustava, narušavanje prava vlasništva i ugrozu nacionalne sigurnosti. Znači, Državno odvjetništvo Republike Hrvatski fond za privatizaciju je prijavio da je nezakonito sklopen ugovor između Hrvatskog fonda za privatizaciju i Fantazija Projekta, koji ugovor je zaključen u suglasnost vlade RH i državnog odvjetništva. A potom to državno odvjetništvo onda 8,5 godina istraživalo taj ugovor o pravu građana, da bi tek 8 godina kasnije, 2018. utvrdilo da je taj ugovor sklopljen sukladno zakonu i bez jedne utvrđene nepravilnosti. E, to je narušavanje pravnog i demokratskog sustava, to je narušavanje pravne sigurnosti u Republici Hrvatskoj itd. Ja sam uputio u proteklim godinama 100 požurnica za postupanjem po kaznenim prijavama koje su Slaven Čolak i društvo Fantazija Projekt d.o.o. i druga podnijeli protiv HFP-a, Audio, CERP-a, državnog odvjetništva za ovo što ste protivno zakonu 8
i po godina vodili istrage i kriminalističko istraživanje. Znači, lažno prijavljivanje temeljem članka 304 kazneno djelo, temeljem članka 304 KZ-a, za što je propisana kazna zatvora u trajanju od 3 godine. Pa, dostavljeno vam je sve. Znači, lažno je HP prijavljivao putem 100 prijava i to sve je odbačeno državno odvjetničkom odlukom, je sve odbačeno i to što treba još neki dokaz državnom odvjetništvu i USKOK-u, gospođe Zlati Hrvoj Šipek, gospođe Vanji Marušić, USKOK je nadležan za ove koji su protivno zakonu vodili 8,5 godina istragu i kriminalističko djelo. Države se prijave u ladicama, niti jedna po 14 zasebno podnesenih kaznenih prijava protiv HFP-a i tako dalje, nije donijeta državno odvjetnička odluka.